Poštovani gledatelji, dobar večer i dobrodošli u još jednu emisiju Pretežno vedro. Družit ćemo se večeras punih sat vremena sa raznolikim temama za koje se zaista nadam da će biti zanimljive za sve vas. Bit ćemo ovdje u našem lijepom toplom studiju koji je dobrodošao svakako od kad je hladnoća zavladala cijelom Hrvatskom, pogotovo u ovim vremenima, ali bit ćemo i na terenu. Naša reporterka danas je Ivana Smilović. Naravno, neću vam odmah sve otkrivat. Hajmo se vratiti nešto malo unazad pa pogledajmo što je naša informativna redakcija, dakle što su naši novinari spremili kada je u pitanju pregled dnevnih zbivanja. Pa pogledajte. Nakon 4 godine napokon je počelo suđenje za tragediju u hidroelektrani Plat, u kojoj su život izgubila trojica radnika, Mato Maškarić, Davor Poznijak i Ivica Zvrko. Svi optuženici izjasnili su se kako nisu krivi. Pa mi to od samog početka znamo, znači da nije bilo nadzornog organa i da apsolutno nisu štimali nikakvi osigurači u okviru postupanja naručitelja ili HEP-a. I to je dozvolilo da se dogodi ovo što se trebalo dogoditi. Mislim, današnji svjedok kojeg smo saslušali prvi je u stvari odraz stanja načina poslovanja. Vidite da ona ne zna ništa, apsolutno, kad je postavljate pitanje, ono što smo mi kao punomoćnici uočili, znači tijekom postupka, to je čitav niz, znači, propusta. Serija velikih potresa pogodila je Tursku i Siriju i iza sebe ostavila veliku materijalnu štetu i ljudsku žrtvu. Imaju li jučerašnji potresi utjecaj na naše, inače trusno područje, objašnjavaju stručnjaci. Istočni anatolijski rasjed i on vam je do sad bio manje aktivan što se tiče ovako razornih potresa, ali se za njega znalo da on može, znači to cijelo područje tog istočnog anatolijskog rasjeda može dati negdje do magnitude 8 po Richteru maksimalni potres i nažalost evo sad se to i dogodilo. Dvodnevni skup voditelja i suradnika znanstvenih projekata financiranih od Hrvatske zaklade za znanost pod nazivom Biološko-fizikalni procesi u Jadranskom moru održava se u našem gradu. Riječ je o njihovom prvom velikom okupljanju nakon pandemije. Riječ je o okupljanju 5 HRZZ projekata, projekata financiranih Hrvatske zaklade za znanost. Krenula je sama ideja zbog toga što nam je, pogotovo na korone, jako je neophodno da međusobno komuniciramo, da izmjenjujemo svoje informacije, imamo puno zajedničkih točaka, puno opreme koje zajedno koristimo ili možemo koristiti i sa cijelim ovim vremenom do sada malo se ljudi udaljili u ova vremena, tako da smo prije godinu dana odlučili, vidjeli smo Dubrovnik jedno prekrasno mjesto ovo doba godine, nije velika gužva, a prekrasan je. Ovih dana u Palači Sponza skriven je jedan dio Dubrovačkog podmorja. Riječ je o izložbi fotografija s prvenstva Hrvatske u podvodnoj fotografiji. Otvoreno prvenstvo Hrvatske u podvodnoj fotografiji održalo se početkom rujna prošle godine u Dubrovniku. Izložba je otvorena do 12. veljače. Gdje se okupile ekipa ronilaca iz cijele Hrvatske i susjedne Bosne i Hercegovine. Bilo dosta natjecatelja i evo najbolje fotografije smo odlučili da izradimo i da napravimo jednu izložbu tako da i naši sugrađani, a i gosti mogu vidjeti šta se to sve skriva u Dubrovačkom podmorju. Sad kad smo se polako oprostili od feste Svetog Vlaha, ulazimo u mnogim Dubrovčanima također omiljen dio godine. Karnevalski program već je danas počeo u Dubrovačkim knjižnicama i to s jednom zanimljivom radionicom. Mi se uvijek zabavljamo zajedno sa djecom, osnovnoškolskom djecom. Uglavnom je to osnovna škola Marina Getaldića. Uvijek možemo pohvaliti profesoricu Snježanu Viteškić koja nam uvijek izlazi u susret i koja s nama lijepo surađiva. Ovo je godina zeca, kineski horoskop, godina zeca i onda smo se posvetili pravljenju maski vezanih sa
tim, sa tom godinom zeca. Tako da ovdje imate male zečiće. Naša Lana je oslikavala djeci male njuškice. Mi smo im pravili uši ovake, kao što vidite ovdje, male repiće. Ono bijelo što imaju, onaj pet što imaju zečevi. I najbitnije je da se dobro zabavljamo. Poštovani gledatelji, vraćamo se natrag u studio. Meni je zaista drago što u našem studiju mogu kao našu prvu gošću večeras najaviti Maru Marić, autoricu knjige Otok na kojem cvjetaju limuni, vrtovi nadvojvode Maksimilijana Habsburškog na otoku Lokrumu. Pročitala sam kompletan naziv, nekako uvijek pogriješim. Dobar vam dan i dobro nam došli. Evo, hvala vam na pozivu i prije svega hvala što pratite život knjige. Da, dobro ste rekli. Ova knjiga zaista ima život. Evo, vidjeli smo se prije nekoliko mjeseci kada je knjiga, odnosno kada ste vi kao autorica knjige dobili nagradu Matice Hrvatske Ivan Kukuljević-Saksinski. Međutim, knjiga sad nastavlja živjeti, uvrštena je među 18 najljepše oblikovanih hrvatskih knjiga u prošloj godini. Pa čestitam prije svega i što to znači za knjigu, za vas? Hvala. Evo, to je bio natječaj Nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu, a zapravo na poticaj Buchkunst Stiftung, dakle jedna njemačke zaklade koja promovira taj vizual knjige, grafički dizajn knjige i tu se vrednovao zapravo taj cjelokupni estetski dojam. Eminentni hrvatski znanstvenici koji se bave vizualnom kulturom su to procjenjivali, tako da evo, to je priznanje i ne samo za mene, nego i cijeli suradnički tim, ali naravno i za izdavače, Sveučilište u Dubrovniku i ogranak Matice Hrvatske u Dubrovniku. A ono što je lijepo zapravo da knjiga sa time izlazi izvan okvira naše domovine i bit će na dvije prestižne izložbe. Jedna je, prva je u okviru sajma knjiga u Leipzigu. Uh-huh. I to je izložba Best Book Design from All Over the World, to je prva. A druga je u okviru najvećeg zapravo svjetskog sajma, to je u Frankfurtu. I tu je izložba Book Art International. Tako da evo, inače ove godine i 75 obljetnica Frankfurtskog sajma, i to je zapravo se susreće cijela ta izdavačka industrija, tako da je to, evo, ne samo kažem za mene, nego i za izdavaštvo Matice Hrvatske, ogranka u Dubrovniku, koji inače ima dosta veliku produkciju i značajnu, ali evo i za naše Dubrovačke sveučilište jedan iskorak. A svakako, evo, ovom prilikom istaknula bih, s obzirom da se ovdje vrednovao taj grafički koncept, koji, moram priznati, ja sam imala u glavi taj estetski koncept knjige, ali naravno bez suradnika on ne bi bio moguć. Prije svega to je prijelom izrazito važan. Dakle, to su kolegice iz službe za izdavaštvo Sveučilišta u Dubrovniku, prije svega Katarina Banović. Zatim moja draga kolegica Nina Juši Đukanović koja je radila na kartografskim prikazima. Evo i ove fotografije koje ćemo gledati. Dakle, to su neke, napravljen je bezbroj zaista fotografija. Otprilike sam imala dojam gdje i što slikati, međutim, to ne ide iz prve i zaista je tu veliki trud uložio naš umjetnički fotograf Boris Jović. Treba naravno spomenuti i tehničku urednicu knjige Mariju Buntak, glavnog urednika Ivana Viđena i, kažem, na posljedku i ne malo važno, ogranak Matice Hrvatske u Dubrovniku i Sveučilište u Dubrovniku. Evo, dakle, knjiga će biti među tom svjetskom elitom. Ne očekujemo, drago nam je što ćemo biti tamo, ne očekujemo naravno u tom miljeu nagradu. Opremanje jedne knjige je izrazito financijski zahtjevno i to je u našim hrvatskim prilikama uvijek nekako kombinacija mogućnosti, budžeta i želja i uvijek tu radimo nekakve kompromise, ali velika je čast i priznanje da je prepoznata u hrvatskim okvirima. Evo. U hrvatskim okvirima svakako, ma evo, nekako sigurna sam da će ova knjiga živjeti i dalje. Sjećam se kad je izašla, kad je bilo prvo predstavljanje knjige. Razgovarali smo, ispričali smo cijelu priču o tome kakva je knjiga, što se sve može naći u knjizi i tako dalje i tako dalje. Ali ja bih vas sad opet napitala,
Kako je krenula priča? Koja su bila vaša prva razmišljanja kada je ideja počinjala? Pa dobro, ova knjiga je baš ovako iz područja moje struke. Ja sam inače završila na agronomiji uređenje krajobraza. Dakle, to je jedna disciplina koja se bavi oblikovanjem eksterijera. I jedan od kolegija je bio kroz cijelo moje obrazovanje, dakle to diplomsko, vrtna umjetnost, a onda sam doktorirana na arhitektonskom fakultetu i imala sam prilike raditi uz akademika Mladena Obadaš-Čitarocija, gdje sam zapravo shvatila da je to je jedna pod usko područje, dakle vrtne umjetnosti, ono što nekako predstavlja i nekakvu strast prema tome. Tako da, da bi se time bavili, morate iščitati prilično puno knjiga, imati puno knjiga u rukama i obići popriličan broj tih povijesnih perivoja. Tako da kad pogledate u Europi i u svijetu, svi takvi povijesni perivoji imaju i taj nekakav dio bookshopa, nekog suvremenog interpretacijskog centra koji uvijek kada završi obilazak, završite ondje. I ja sam uvijek, dakle, tamo uvijek potrošim najviše novaca. Listajući te knjige i noseći uvijek vrećice sa knjigama doma, izgrađujete nekakav koncept kad se dogodio prilika da mogu raditi elaborate na Lokrumu i zapravo kad otkrijete veličinu te teme, a onda kasnije zapravo kroz istraživanja kad sam otkrila svu tu arhivsku građu, jednostavno sam bila svjesna da ta knjiga mora imati nekakav estetski koncept i vizual kakav tema zaslužuje. Puno smo pričali, nekako uvijek malo vremena, uvijek se otvori milijun tema koje jesu u knjizi o kojima bi mogli govoriti. Govorili smo o botaničarima koji su bili dio tog vremena, koji su stvarali cijelu priču, o idejama, o razmišljanjima itd. itd. Uvijek je nekako malo vremena da ispričamo sve. Ja bih vas sad pitala što je vama najupečatljivije ostalo kod stvaranja ove knjige, kod proučavanja, prikupljanja materijala, što je ono što vam je bilo? Pa, zapravo moram reći da bio je prekrasan taj istraživački dio i mogućnost, dakle to istraživanje u inozemnim arhivima je bilo prilično hektično jer za razliku od nekih bogatijih društva ne možete si priuštiti da budete tamo više mjeseci nego u vrlo kratkom razdoblju to cijeli dan odrađujete i tako prikupljate tu građu, a onda je najljepši dio zapravo bilo otkriće da prije 150 godina je ta tema vrtova i biljaka bila toliko visoko na listi prioriteta, dakle, od cara do vrtlara. Dakle, na cijeloj toj piramidi i da je zapravo obučavanje mladih prinčeva, obučavanje careva, ne samo na Habsburškom dvoru, nego diljem Europe, u području poljodjelstva bilo jednako važno kao podučavanje i znanje stranih jezika. Tako da je u tom, dakle, Franjo Josip I i Maksimilijan su imali svoj mali komadić vrta u kojem su učili poljodjelske vještine kao i njihovi prethodnici i oni prije njih. Dakle, vještina u kojoj bez iznimke sudjeluje sam car. Dakle, to mi se čini jako važno i u suvremenom svjetlu. Zapravo se to danas izgubilo. Ja čisto sumnjam da se ovi vrhovnici današnji bave uređenjem vrtova, uopće razmišljanjem o tim zelenim stvarima. Pa evo, kad čitamo žutu štampu, kralj Charles ima svoj ružičnjak i ne srami se toga i bavi se time. To je dakle, iza toga se krije pouka da jednostavno prenosiš narodu ono što je važno. Dakle, pokazuješ vještine koje su važne. Tako da, evo, to je bilo jedno od prvih stvari koja mi je bila ovako, koja me okuražila, koja me oduševila, jer je ona protkana i u pismima, i u troškovnicima, i u svemu se može iščitati ta jedna poruka. Pogotovo, kažem, vraćajući se ovdje kod nas, u ambijentu u kojem se, imam osjećaj, tek sad otkriva ta estetika eksterijera koja je izrazito važna. Evo sad nakon pandemije ponovno vraćanje u džardine, naše vrtove, ljudi otkrivaju tu to sve skupa. Međutim, evo, to je u našem društvu bilo duboko korijenjeno u razdoblju Republike i tako da, dakle, plemići su se bavili zemljoradnjom. To nije nešto što je tekovina 21. stoljeća, samo smo malo zaboravili te vrijednosti. Jest, nažalost smo zaboravili te vrijednosti, ali zato ćemo mi pokušati pričati što više o ovim stvarima, pa možda nekome dođemo
do mozga možda nekoga potaknemo i da počne proučavati da se možda bavi svojim žardinom malo više nego što bi trebalo. Evo, kao što sam na samom početku rekla, uvijek nam je malo vremena. Uvijek nam je malo vremena za razgovor. Ovo ćemo raditi u nastavcima. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam što ste ponovno bili dio naše emisije i čestitamo na ovom uspjehu. Hvala. I naravno, javit ćete nam se nakon ove dvije izložbe, ova dva događanja koje idu izvan Hrvatske. Nisam vas pitala samo kad će to otprilike biti. Pa znači, ovaj Leipzig je sad u proljeće, a Frankfurt je 10. mjesec, evo ne znam na pamet točno koji datum, ali evo, možda do Frankfurta odšećem. Evo, nadam se da ćete i u Leipzig i da ćemo se vidjeti nakon toga, ako ne i prije. Može, hvala vam lijepo. Puno vam hvala. Još jedan put. A mi, dragi gledatelji, sada odlazimo, kao što sam rekla, malo se prošetati po gradu. Idemo u crkvu Male Braće, gdje Dubrovački simfonijski orkestar, Mješoviti zbor Libertas, Katedralni zbor i Klapa Kaše u ovim trenucima izvode koncert u čast Dubrovačkom nebeskom zaštitniku Svetom Vlahu. Naravno, mi našim kamerama odlazimo na koncert. Inače, koncertom koji nosi naziv Sveti Vlaho i Dubrovnik u riječi i glazbi dubrovačkih autora ravna je večeras Viktor Lenert, Petra Potrebica i Slobodan Begić, a na programu su djela posvećena Svetom Vlahu, Dubrovniku i Festi. Brojni su autori nalazili inspiraciju u dubrovačkom parcu, a za ovu prigodu do kraja koncerta izvešće se djela Frane Lederera, Krešimira Magdička, između ostalih i Viska Dragojevića, Nene Čorak, Đela Jusića i tako dalje. Između skladbi večeras stihove Luka Paljetka i Davora Mojaša publici prenosi Sebastian Vukosević. Mi našim kamerama donosimo samo dijelić atmosfere u crkvi Male Braće, pa uživajte kroz nekoliko idućih minuta. Thank you.
mazi će ga, pazi i mazi, sve nas skrivite u toj maloj kamenoj glasnici. Odlazeći, dolazeće mornare i sanjare žene novog plova, koji svoju ishodišnu i konačnu luku lako pronalaze pod nebom srcolikih oblaka, sadrješća, lanterni uraste ulica, koje je pote na polje, tamo gdje golubovi svijeću, nakon što natate grad, dodijeli krove i uđu u stihove pjesme, koju će gospari šatati gospođama ugledavajući nove u otajstva neba odakle ih čuti, sjeti stanec, plavni svetlo, naš parac. Ekipi koja se sad nalazi na terenu u crkvi Male Braće, našem snimatelju Vici Šabiću i reporterki Ivani Smirović, hvala na ovo malo čaroli što su donijeli u naš program večeras, a mi se vraćamo u studiju. Zaista mi je drago da u studiju mogu pozdraviti našu sljedeću gošću. S nama je Dalija Milić Kralj. Dobro nam došli, dobar večer. Dobar večer, dobro vas našla. Evo Dalija, dobitnica ste nagrade Ivan Filipović, koju dodjeljuje Ministarstvo znanosti i obrazovanja, koja se dodjeljuje za one koji su svojim radom, trudom, zalaganjem i rezultatima doprinijeli puno toga. Pa čestitam. Hvala vam na vašem radu prije svega i na dolasku u naš studij. Hvala vam, evo. To je stvarno jedna velika nagrada za nas u prosvjeti, ma mislim i za sve vezano za sve, znači od predškolskog odgoja do ovih znanstvenih radova i tako. A ovoga, ali ne možete dobiti samo vi, znači iza vas stoji cijela jedna ekipa koja radi na tome da vi nešto dobijete. Tako da ne mislim da je to samo moja nagrada. To je i nagrada ono, i moje škole i učenika, moje djece i... Tako da. Cijele obitelji, tako da, i cijele. Da, prijatelja. Mislim, jako puno je tu. Puno posla, puno odricanja, puno i veselih, recimo, trenutaka i tužnih i svega. Ma svega, evo, znate sami kako je. Evo ovo što ste sad rekli, zapravo dokazuje sve ono što dajete toj djeci i što zapravo jest rad u prosvjeti. Da. To je jedan timski rad i to je jedno... Zašto je veliko davanje? Ma je. Prije svega. Ma mislim, evo, znaju svi koji rade u prosvjeti da to morate jednostavno voljeti. Jer to je, mislim, onako, dosta iscrpljujući posao. Mislim, svaki posao je težak, ne mogu reći, ali ovdje ipak radite s djecom koja su naša budućnost. I na, mislim, kad kažu na djeci, svijet ostaje. I ako ih ne usmjerite kako treba i ako ne napravite nešto za njih, onda smo mi svi... nekako u problemima. U problemu smo i tekako. A kako vrijeme prolazi, to nam se pokazuje samo činjenicom kad promislimo da nam se čini da smo mi jučer bili djeca koja su danas postali ljudi i vode ovaj svijet. I, ako tako promislimo, onda smo svjesni koliko treba raditi s njima, koliko im treba davati, oblikovati ih. I hvala vam. Hvala vam na tome. Radite u Pomorskoj tehničkoj školi u Dubrovniku, po struci diplomirani inženjer pomorskog prometa, brodostrojarski smjer. Žena ste u tehnici. Kako je plivat u tom svijetu?
Ali naravno, pitaću vas i da mi kažete nešto o radionicama i svemu onome što vas je dovelo do ove nagrade. Ipak ste vi na čelu cijele priče. Da, ovako, pa mislim, žena u tehnici danas i nije nešto, mislim, po meni, nije neka rijetkost, jer jako je puno, evo, pogotovo sad kako sam i ušla u te žene u tehnologiji, vidi se koliko stvari žene imaju, koliko su voljne pružati, znači, nesebično svoje znanje, dakle, i... A i treba tako. Mislim, moramo jedni drugima prenositi, nije sve uvijek i u novcu i ne znam, evo, i u školu sam slučajno došla, ali mi je drago. I drago mi je što me, znači, i ravnatelji, i kolegice, prijatelji podržavaju, znači, tu je Silvija, bez koje ne bi pokrenuli, tako reći, ravnatelji, Silvija. Preko projekata smo došli do nekih stvari za radionicu, jer to je dosta skup. Sport. Da, robotika je... Da. Znači, iz Zagreba, moja Jelka koja inače zgrude tu i, ovoga, i ona me potakla, Ivica iz Varaždina i bez njih ne bi ovoga ni bilo. Oni su me stalno gurali, ajde. I evo, kad smo došli do materijala, uspjeli smo nekako oformiti neku grupicu djece. Ima i sad trenutno 30 na robotici. Dolazi redovno subotom, s obzirom da smo u dvije smjene, jako je teško to nekako između smjena odrađivati. Jer dok vi krenete sa svim tim vama, ti sat vremena ništa ne znači. Dakle, mi moramo minimum neka 3-4 sata raditi da bi nešto napravili. A nekad to bude i cijeli dan i tako. Koliko znam, učenicima, djeci to nije nikakav problem. Nije, više meni nekad problem nego nije. Oni bi ostali, možemo još malo da. I tako, ali... Ta radionica je poznata kao radionica zbog koje učenici rado i subotom odlaze da, u školu. Da, i nedjeljom i praznicima. Što je izuzetan da. Uspjeh zbog kojeg ste zaslužili zapravo sve nagrade. Ma evo, stvarno su djeca divna, ono, treba jako puno s njima raditi. Ali vam oni vraćaju tako na neki način i jako lijepo vidjeti kad žele raditi. Mislim, jer nama stvarno te tehnike, tehnologije treba. Mislim, ne možemo živjeti samo od turizma, znamo i sami, ne daj Bože, evo imali smo što smo imali, ali mislim da se mogu profilirati nekakvim takvim zanimanjima. Kako ovoga. Ne? Ma to je zapravo tako, budućnost tako i, naše djece i da, svih da. Nas. I mogu jako lijepo zarađivati, to je njima sad najvažnije. I ono, evo, kad vide sve što im se pruža, mislim da će jako puno njih ostati u nekim tim vodama. Evo, moram vas pitati, profesorica ste u Pomorskoj tehničkoj školi koja je dugo godina bila na nekakvom glasu kao aha, to je u Pomorskoj školi, tamo je sve nešto kao problematično, međutim to nema veze s ničim. Evo, ja više od 20 godina radim u Pomorskoj školi. Kad su me zvali, nije mi bilo problem raditi u Pomorskoj školi, nego mi bilo problem uopće krenuti u školstvo, jer nisam nikad zamišljala sebe kao neku nastavnicu ili nešto. Ali škola ko škola, evo, meni je super. Djeca su odlična, s njima se može raditi. Ono, mislim, u svakoj školi imate iste probleme, po meni, u cijeloj evo, vidim, državi. Tako, mislim, tako, u cijelom svijetu. U cijelom svijetu. Suda isto. Vidim da je dovoljno lako s njima da putujete po cijelom svijetu, da. Donosite nagrade, osvajate svašta nešto. Ja vjerujem da ste ponosni. Ako niste ponosni na sebe, morate biti. Sigurna sam da ste ponosni na svu ovu djecu s kojom radite. Je, uključujući i moje dvoje djece koji su isto tu, znači nekakvi pokretači, tako reći, jer s njima sam krenula i onoga... I evo, stariji već izlazi iz srednje škole, a mlađi tek dolazi. Tako da ćemo još i dalje raditi. Evo, naši gledatelji imali su priliku vidjeti jedan dio te atmosfere koja se događa na satu. Na onim slikama vidi se to zajedništvo. U očima te djece vidi se da oni to žele, da vole i da im zaista nije... Imate li neku tajnu? Kako dobiti tu djecu? Kako ih... Kupi mi marenje. Da. Pa ne, imamo je tako, evo, uvijek imamo nešto, čokoladice nekakve, iz pekare nekih onih peciva i tako, ali to je onako sve sekundarno. Ali ja vjerujem da je to ona energija između profesora i... Pa i oni međusobno sami, znači, moraju se i oni malo potrudi staviti,
ali radimo jako puno stvari. Čak oni znaju jedni drugima pokaziva, znači nešto što radimo u školi, od Katije, crtanog Katije, od izrade web stranice. Znači ovi stari pokazuju mlađima, čak i neki mlađi znaju nešto pa pokazuju starijima. I to je ono što je u biti super. Da oni dobiju nekakvu širu sliku o tome što bi mogli danas sutra raditi ili što bi ih moglo zainteresirati. I, da. Evo Dalija, ističe nam vrijeme i znala sam da će nam biti malo vremena za sve što moramo reći. Ajmo reći nešto što nam je ostalo o planovima. Odlazite ponovno na državno prvenstvo. Tako je. Očekuje nas Robokup Hrvatska 2023. U Zagrebu. I eto, imamo nekih desetak ekipa prijavljeni, 13 učenika, pa vidit ćemo, evo, trudili smo se, pa što bude, bit će, trude se i drugi, i tako to ide. Znači, Zagreb je tu jak, Varaždin, i bit će jaka konkurencija, ali... Evo. Baš zato još veći iznesom. Da, i, da, da. Već su tu osvojene nekakve nagrade, do duše na prošlo natjecanje bilo yes. online, ili tako? Tako ali... je, online, ali smo imali 5 odličija, znači 2 srebrna, 3 brončana, i u stvari smo čak, evo, 4 učenika su nam išla na evropsko natjecanje, tako da već oni se nadaju da će i ove godine ići na evropsko koje je u Varaždinu, pa nam je lakše financijski, jer smo ono malo financijski uvijek problem osigurati tim učenicima. Kao i svugdje. Da, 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 put i smješta. Onda ima svjetsko? Ima i svjetsko je u Parizu, ali neki se nadaju, u Parizu, u Francuskoj, nisam sigurna, oprostite li u Parizu, izletilo mi par, valjda bih htjela poželjati. Neki se nadaju, ali rekao sam i treba se potruditi za to. To je ipak prvo mjesto koje, mislim, trebalo bi osvojiti prvo mjesto za ići na svjetsko, a ipak su tu. Ako budete išli na svjetsko, vodite i novinarsku ekipu. E, pa možemo, ako ćete nam malo biti sponzori da radimo. Naćemo mi sponzori. Onda dobro. Evo već ih zovemo. Zato ne. Biće i ove druge ekipe oduševljene da nas neko prati. Pratit ćemo vas uvijek, jer zaista ovo što nam donosite, nagrade koje osvajate, samo su potvrda svog tog rada s djecom, što je najvažnije, samo su razlog da vas pratimo, da vas zovemo i da pričamo ove lijepe priče. I puno vam hvala što ste bili naš gost. Hvala vam puno. I vidimo se sigurno, ako ne poslije Zagreba, onda poslije Varaždina da, ili poslije Pariza. Pariza. Puno hvala. Hvala vam. Dragi gledatelji, evo, mi sad idemo na malo glazbe. Došlo je vrijeme za hit dana. Danas je hit dana Alen Islamović i Prijatelji. Doduše, naslov pjesme moglo bi malo vedrije, ali evo, zove se Sudnji dan. Pa uživajte. Se mrzi, kad se voli, ima nešto tu što boli, mala tanka linija, kada nižeš crne dane, pa ti jednom opet zvane, to je bingo, to je lutrija, čovjek uvijek brlja stvari, malo zida ruši kvari, a takvi vjena smo stvoreni. Posle kiše i oluje, protiv vjetra, protiv struje, opet ću tražit spas pred tvojim vratima.
kada mižeš crne tane, pa ti jednom opet zvane. To je bingo, to je luterija, ma čovjek uvijek brlja stvari. Malo zida ruši kvari, a takvi gena smo stvoreni. Poslije kiše i oluje, protiv vjetra, protiv struje, opet ću traži spas pred tvojim vratima. Kao vojnik snovo rana, bježeći od sudnjeg dana, opet bit ćeš. Evo nas natrag, dragi gledatelji, dolazi onaj najležerniji, možemo reći tako, dio emisije kada vam svakog dana predstavljamo po jednog kandidata sa ovogodišnje Konvizije koja će se održati idućeg petka 17. veljače u Cavtatu, po prvi puta u hotelu Croatia, je li tako? Tako je. Tako je. Večeras predstavljamo Vitaljinu, a Vitaljinu ove godine na Konvizi predstavlja Luko Mladošević. Dobaroće, dobro nam došao. Dobaroće. Evo, iz Vitaljine stižeš. Tako je. Bura, led, ovih dana, ko da je sve protiv nas. Tako je, upravo tako. Malo je sladnije, ali dobro. Dobro, u Konavlima zapravo bude dosta hladnije nego u gradu. Baš smo jučer razgovarali o toj prekali koja probudi Konavljane. Pa da, na grudu su zvali ono Konavovski Sibir, jel tako? Ali dobro, i kod nas je u Italiji isto, zadnjih par godina isto, temperature ispod ništice. Luko, Vitaljina, život u Vitaljini, odrastanje u Vitaljini, budućnost, reci nam nekoliko riječi. Pa, Vitaljina, zadnje mjesto, ajmo reći tako, nije loše, evo imam ja samo te stroje djece koji odrastaju u Vitaljini, znači ima neke perspektive. Izgleda mi kao izuzetno sretna djeca. Da. Nije loše, imamo, jeli, i mi mladi smo se u zadnje vrijeme okupili u Vitaljini, od 2019. djelujemo kao udruga, znači neka događanja se događaju, evo, zadnje dvije godine smo organizirali advent u Vitaljini, tako da, ajmo reći, nije loše, znači ima neke perspektive nekog života. Ne možemo reći da nema ništa, da je tiho. Ma zapravo, kako vrijeme prolazi unaprijed, meni se čini da je privilegija život u mjestima poput Vitaljine, gdje ima perspektive, a nije grad, nije vreva, nije ono gdje se guše sve one prave vrijednosti, možemo tako, tako reći. Upravo tako, imamo, ajmo reći, čist zrak, ne znam, tipa možete dijete pustiti da se igra, da nemate straha od nekog auta koji će naletiti na njega, ako niste pri cesti. Tako je, djeca normalnije odrastaju, da, možemo tako reći. Onako kako smo mi odrastali nekad normalno sad, djeca koja su malo sa strane i nisu u urbanom središtu odrastaju normalnije, što je izuzetna privilegija.
Tu je nekoliko fotografija koje bi te molila da nam objasniš, evo ova ovdje gdje... Imamo prvu fotografiju, znači kao to su početci te naše udruge gdje smo, kada je bio potres u Petrinji, se organizirali, eto sami kombi i sve, da bi poslali pomoć u Petrinju. Imamo svake godine, organiziramo kao Svetog Nikolu za svu djecu. To su te dvije slike, vjerujem što vam nisu jasne bile. Tako je. Da. Ovo je tvoja obitelj, da. Kažem, djeca izgledaju izuzetno sretno i to je jedno lijepo djetinjstvo, u to sam sigurna. Vjerujem. Ja vjerujem kako je tvoje djetinjstvo bilo, odrastajući u obitelj. Pa je, bilo je lijepo. Amo sad na Konoviziju. Zašto Konovizija? Kako je pala odluka? Pa, pala je odluka, ajmo reći, na glupost neku nastup. Točno što sam rekao i najavnom videu, znači nastupala su dva policajca, a rodica Mladošević je nastupala, pa zašto ne bi dvoje Mladoševića? Pa zašto ne bi? Eto, tako, a više i zabave, ajmo reći. Neka, a dobro, to je, to će najkraju biti jedna zabavna večer, kako smo sinoć komentirali, puna druženja, jer uglavnom se, ja pretpostavljam, poznajete svi. Koji, pa, ako se da. Ne poznajete, sad ste se upoznali. Tako je, upravo. Jer priprame za Konoviziju traju već neko duže vrijeme. Tako, tako je, tako je. A kaže, najviše za Afrikanca, zabava, da bi digli malo i konale, da se nešto događa i tako. Što bi rekao da pamtiš od prijašnjih Konovizija? Pa baš tu zabavu. Baš što sam spomenuo, Iva Paškova, njegov scenski nastup, ako se sjećate, i neki ljudi drugih ovih natjecatelja. Ja se baš nekih ne mogu puno sjetiti, ali znam da je uvijek zabava bila. Da bude i zabave, i smijeha, i, da, i stvarno svega. Ne smijem te pita, neću te pita što pjevaš, ali ću te pita hoće li biti veselo ili ono balada u pitanju. Pa, ajmo reći veselije nešto. Odlično. Inače, glazba koju slušaš, s kojoj se opušaš, što je ono što voliš? Glazba koju slušam, ajmo reći to ovako, znači granice Hrvatske, ništa. I prije bio tehno i to je to. Prijašnje vrijeme, ajmo reći, mladosti. Ovo sam pitan tako da pripremimo gledatelje na to što će se dogoditi idućeg petka. Vrijeme zaista brzo prolazi. Tako. Konovizija je već idući petak, to je zapravo sutra. Jesi spreman ili sve spremno? Pa, vjerujem da jeste. Ja sam sigurna da jeste. Luko, puno hvala. Hvala i vama. Puno hvala što si bio naš gost večeras. Gledamo te 17. I obavezno, naši gledatelji. Obavezno, gledajte nas i navijajte za nas sve. Tako je. Bićemo svi skupa 17. u Libertas televiziju jer i ove godine prenosimo uživo Konoviziju. Biće zabave, bit će smijeha i svega onoga na što smo navikli kroz Konoviziju. Mi smo jutorkom navikli još jednu stvar, a to je pogledat što se skuhalo u Lerovoj kuhinji, rubrici koju svakog utorka gledamo pod pokroviteljstvom Piano Bara Hotela Lero, pa ni večeras neće biti iznimka. Lijep pozdrav, dragi gledatelji, ja sam Kristijan Galov i danas ću kuhati s vama u Lerovoj kuhinji. Danas ćemo praviti špagete sa ciklom, mladim sirom i orasima. Započet ćemo tako da napravimo nadjevo cikle, skuhamo špagete, kasnije sve sjedinimo i dodajemo ostale sastojke. Pa krenimo sa ciklom. Ciklu smo prethodno skuhali. I sada ćemo je u biti napraviti kao nadjev sa maslacom, šećerom i malo džumbira da da neku jačinu okusa. Počet ćemo tako da dodamo maslac u tavu. Zatim dodajemo ciklu. Kratko ćemo je ispirjati. Kad se cikla blago počne grijati, pirjati, sljedeće što ćemo dodati je naš džumbir. Kada nam se sve malo sjedini sa džumbirom i ciklom, zatim ćemo dodati malo vode. Nakon toga dodajemo malo začina, dodat ćemo malo soli i malo šećera.
Još ćemo dodati našoj cikli malo papra. Ne radi jačine, već radi arome. Naša cikla je spremna da napravimo pire, a za to vrijeme ćemo staviti vodu da prokuha za špagete. Nakon što smo dodali sastojke u blender, još ćemo dodati kap vrhnja koja će nam to sve malo legirati i povezati. Voda nam je prokuhala, što znači da dodajemo špagete. Dok se naše špagete kuhaju, mi ćemo se malo pozabaviti sa piremom od cikle. Kad smo ga izblendali, dobili smo ovako jednu glatku teksturu koju ćemo usuti u kavu. I potom, kad nam bude uspremne špagete, povezati skupa i napraviti jednu kremoznu pastu. Dakle, to je naša glatka tekstura cikle, sa malo džumbira, sa malo šećera, paprom, soli i malo vrha. Naša pasta se skuhala i vrijeme je da je povežemo sa ciklom. Uzet ćemo lijep dobar dio paste, nećemo je puno cijediti tako da i dio vode dođe s nama u lončić. Pastu smo ubacili u tavu, zatim ćemo je kratko povezati, kratko staviti na vatru i zatim je serviramo sa orasima i mladim sirom. Naša pasta je spremna i sada krećemo sa serviranjem. Dakle, na paci se može vidjeti da je dosta kremozna, a sada ćemo i završiti sa toppingom, orasima i mladim sirom. Dakle, na vrh ćemo samo staviti malo oraha. I zatim napraviti par žličnjaka sa mladim sirom. To je to, naše jelo je gotovo. Dobar tek. Hvala šefu Kristijanu na još jednoj lijepoj ričeti. Ako imate sve ove sastojke, zavitajte odmah u pastu s ciklom. A mi sada odlazimo k našoj reporterki Ivani Smilović, koja se nalazi sa gosparom Jozom Kovačićem. O čemu i reći nam samo Ivana. Evo, dragi gledatelji, vanka je zima, to nam je obilježilo nekako zadnje dane, ova jaka bura koja je uzrokovala određene probleme. Upravo zato navratili smo kod onih koji nemaju tu sreću da stoje doma ispod dekice i griju se, nego moraju reagirati kad se tako nešto dogodi. Nalazimo se na vatrogascima, kako bi se reklo, u gradu. Sa mnom je zapovjednik Jozo Kovačić. Dobro vam večer. Dobro večer i vama i vašim gledateljima, našim gledateljima. Što je to obilježilo ove dane, kakve ste intervencije imali i jesu li bile mnogobrojne? Pa imali smo nekih 20 intervencija od kada je počela ova bura od ranih sati, od jučer ujutro. Ništa značajno, to su stabla, grane, nastrešnica na autobusnom kolodvoru na jednom privatnom objektu, jedan telefonski stup. Ništa posebno. Bilo je, znamo mi, pamti je Dubrovčani jači bura. Upravo sam vas to htjela pitati, tamo smo prije pričali. I bilo je i gorih bura, bilo je i većih šteta. Što to pamtite? Što se to događalo da je bilo izazovnije? Pa ne znam, evo ja se recimo sjećam otrag 15. godina. Bila je jedna noć kad smo popilali na Vojnoviću možda nekih 10 borova od igrališta tamo do pošte Lapad. U nizu sigurno 10-12 bala smo tu noć popilali. Imali smo jednu skelu na Svetom Vlahu koju je bura također slomila, izmotala je cijelu, to smo uklanjali. Tako da, ne znam, požar otrag 2-3 godine gore na Žarkovici, kad je, imali smo veliki požar šumski, cijevi su nam se ledile, put nam je bio zaleđen. Sutri dan smo imali 30 intervencija također uklanjanja.
stabala, čuda, ali imali smo požar u Starom gradu na Svetoj Mariji gore. Jedna kuća je, krovište izgorelo, dimnjak je uvalila, je bura dimnjak i vatra se prenijela na podove i izgorelo je krovište cijelo. Tako. Bilo je toga puno, a kada imate veći broj dojava, imate veći broj intervencija, kako birate na koju poći, koja je važnija? Pa prioriteti su uvijek, znači ne znam, ovisi od dojave, ali znači škole, vrtići, dječji, starački domovi, bolnica, to su prioriteti, a onda sve na ostalo. Koliko je izazovno raditi po vremenu kad se non stop događaju nove stvari, evo recimo ova bura koja je non stop ima jake udare i non stop se nešto događa, padne negdje grana, koliko je vama zapravo teško? Pa pazite, naučili smo, nije to ništa teško jer timski se radi, znači imaš uvijek jednu složnu ekipu koja je, zna što, svak zna što radi, tako da to ide, amo reći, ono, nekako se to odrađiva nonšalantno. Evo, mi smo stigli ovdje kod vas, moram vas pitati jedno pitanje, što vatrogasci rade kad ne rade? Ha, igraju karte, šah, pričaju, odmaraju, tako. Znamo, onako često možemo vidjeti videe ili nekakve u filmovima intervencije kad se spašavaju mačke. Vi zapravo imate širok dijapazon poslova koje obavljate. Koje vi sve intervencije, kad vas ljudi sve zovu, što vi sve obavljate za? Pa koje kakve intervencije, znači u turističkoj sezoni baš svašta. Od vađenja mobitela iz stijena, iz nekih šahtova, iz nemam pojma nekakvih kanala, skidanja prstenja, skidanje mačaka, ježeva, jež se zavuče za graste, treba pomakni grastu i tako. Baš imamo ono koje kakvih intervencija. Postoji li nešto što bi se... Zmija, recimo, zmije su nam onaj, sad zadnje vrijeme, ono, ljudi zovu na tako rekući na guštericu. Vide guštericu pa zovu, ajme zmija, prepala sam se, tako i... Sva što se tu događa. Postoji li nešto zbog čega ljudi možda ne bi trebali zvati? Možda da ih upozorimo, eto tako, sad smo spomenuli guštericu. Pa evo, reću vam jučer jedan primjer, recimo, stara je poslovica ko se, evo, peče da na hladno puše. Jučer je žena prolazila tamo preko Linkeštajnova puta i vidjela je nagnut bur. I automatski je zvala, pašće, prijeti, ovo ono. Ja sam poslao ekipu tamo na izvid, taj bor je tako formiran, on je nakrivo raste cijeli, ne znam, 20-30 godina već raste. I ono, sad, bura, što god primijetiš, treba zvati vatrogasce. Treba ipak ljudima reći da moraju paziti jer jedna intervencija oduzima vrijeme za drugu, tako da ipak moraju biti pažljivi kad biraju, kad zovu. Tako je, ali nije viška uopće zazvati. Tu smo da iziđemo, da vidimo o čemu se radi, procjena je, napravit ćemo što možemo. Znači, da zaključimo, ova bura zapravo nije bila ništa strašno, ljudi se ne trebaju brinuti, ne trebaju paničariti oko toga. Jedna u nizu, bilo je daleko jačih bura u Dubrovniku i bit će vjerojatno pit. Hvala vam puno. Hvala vam, živjeli. Evo, dragi gledatelji, čuli ste, ne trebate se brinuti, jes malo zima, ali nije svaka ni grana, ni drvo, nije riskantna, ne morate za sve zvati vatrogasce, ali ako vas baš nešto brine, možete ih nazvati. A ja ću vas sad pustiti uz mali blok reklama, a onda se vraćate u studio Ivani. Evo, vraćamo se u studiju, ali samo nakratko kako bi zahvalili svima vama koji ste bili uz male ekrane, koji ste pratili nas kroz proteklih sat vremena, kako bi se zahvalili svim našim gostima na gostovanju, kako bi se zahvalili ekipi koja je bila na terenu, dubrovačkim vatrogascima, da bi im poželjeli da nemaju posla nikako, kao i sve ostale interventne službe. Vas ćemo pozvati naravno da i dalje ostanete uz naš program i emisiju Prestissimo. Voditeljica mi je šapnula da je izuzetno važna tema u pitanju, kao što i jest, kroz 25 minuta Prestissima doznačujete zašto morate što je više moguće paziti one koje najviše volite od droga. Naš gost je ovisnost, stručnjak za liječenje ovisnosti, psihijatar dr. Slavko Sakoman. Hvala na pozornosti još jednom, lijep pozdrav i doviđenje.